Sveti Juraj! Baš vas je lijepo vidjeti ovdje nakon 4 godine, 4,5 godine opet. I htio bih još reći da sam uvjeren da će u budućnosti ova reprezentacija nogometna donijeti zlato u Hrvatsku. Pa, priželjkivali smo zlato, a očekivali smo bilo koju medalju, tako da evo, mislim da smo kao Hrvatska zadovoljni. Kao navijači smo zadovoljni. Znači, rekli smo da se život sastoji od poraza i pobjeda, tako je i u sportu. Znali smo da će oni to sve nekako prebroditi, da ćemo, ako ništa, evo, slaviti neku medalju. Ne mora biti zlatna, ali nema veze. I rekao sam, ne veze, ako treba izgubit ću posao, ali doći ću tu na doček. I bilo je fenomenalno, znači ovo je doživljaj, hvala Bogu što sam mogao doživjeti ovako nešto. Nadam se zlatne medalje, ali ovo je neopisivo, ovo je ma brutalno.